Svjesni smo toga da u većini zemalja Europske unije događa se gotovo 30% porast obiteljskog nasilja u vrijeme krize. Unatoč tome, naše institucije ne prepoznaju sličan problem kod nas, niti na njega pravovremeno reagiraju. U tom smislu danas ću izložiti komparativnu analizu najnovije statistike MUP-a o porastu, odnosno činjenicama koje se tiču obiteljskog nasilja u vrijeme korona krize u odnosu na 2019. godinu. Prva stvar koju želim reći tiče se toga da analiza brojčanih podataka koji se odnose na prekršajna djela nasilja u obitelji i podataka koja se odnose na kaznena djela s elementima nasilja počinjena na štetu članova obitelji i bliskih osoba pokazuju da je u 2020. godini evidentirano smanjenje broja počinitelja prekršaja nasilja u obitelji za 11,3% u odnosu na 2019. godinu, kao i smanjenje broja žrtava nasilja u obitelji prekršaja za 7,4%. Ali dolazi do velikog povećanja broja žrtava kaznenih djela nasilja u obitelji za čak 39,2% u odnosu na prethodnu godinu. Podsjetit ću da je kazneno djelo nasilja u obitelji teže djelo u odnosu na prekršajno djelo, dakle mi imamo dramatičan porast težih zločina obiteljskog nasilja. Međutim, ono što smatram osobito problematičnim je da službene institucije, konkretnije MUP, tu statistiku tumače na sljedeći način. Kažu da mogu istaknuti da je navedeno značajno povećanje broja kaznenih djela rezultat sustavnog i strateškog rada nadležnih ustrojstvenih jedinica policije u prepoznavanju i kvalificiranju nasilničkih ponašanja nad ženama i obitelji kao najtežih oblika djela kaznenih djela. Dakle, oni ne vide nikakav problem u tome što je poraslo kazneno djelo nasilja u obitelji, što više to je kod nas rezultat funkcionalnosti sustava. Premda smo imali problem i još uvijek imamo problem toga da se doista ne kvalificiraju sva djela nasilja u obitelji kako bi trebala, tako da dio prekršajnih djela ostaje prekršajan premda bi trebao biti kazneni, nemoguće je da je riječ o 40% razlici.